Iz Bjelovara nas je put odveo prema Bilogori, ali to je i onaj dio puta koji nas neminovno vodi u druge dijelove grada koji bi rekli da su na prvi pogled selo. Zašto selo? Zato što možda nas okoliš, zato što nas kućice podsjećaju ili nekakva posebna mirnoća života. Povremeno u dvorištima vidimo sve ono što vidimo i u velikim gradovima kao u Zagrebu, a to su lijepe kuće sa okućnicom, ima malo vrta i čini se da se staloženo živi i dobro. Ali baš u tom Bjelovaru koji je isto grad, nekad je itekako živjelo bilogorsko selo. Postoje ona odredišta gdje jednostavno zastanete, jer uvijek se neko pobrine da sačuva trenutak povijesti koja nas danas čini i kaže, evo, tako je nekad izgledalo selo. 10 minuta izvan Bjelovara, kad se vozite prema Bilogori, nalazi se i jedno specifično etno selo u kojem sve nešto jako dojmi. Slavene dvorište datira sa rasporedom kuće i ostalih popratnih zgrada još od carice Marije Terezije. Dakle, carica nas i dalje prati na ovom putu. Izašli smo iz jednog dvorišta, došli smo u drugo dvorište, došli smo točnije na područje općine Veliko Trojstvo. I da, kao što si rekla, pravila građenja kuća, odnosno tadašnjih sela, propisala je sama carica Marija Terezija, odnosno znalo se koliko može biti razmak između jedne do druge kuće, to je 17 metara. Znalo se da gospodarske zgrade moraju biti u dvorištu, odnosno iza objekta za stanovanje. Zapravo naša bilogorska kuća je klasično, ima jednu sobu do puta, ima kuhinju i ima komoru koja je bila zapravo sastavni dio te jedne kuće. Imamo znači i kuću, ali imamo i popratne sadržaje, odnosno popratne objekte koji čine jedno poljoprivredno gospodarstvo koje je vjekovima ovdje bilo na Bilogori. Ja, tu su kotac i kokošinja zajedno. Onda štala i sjenik zajedno. Bunar ima središnje mjesto. Voda je važna, voda je zapravo, i što je zanimljivo po našim selima, to će se vidjeti često, nazovimo ih javni bunari, odnosno bunari koji su smješteni ili uz cestu ili u centru samog mjesta, kao recimo tu nedaleko u Tamašu, na neki način pokazuju da je voda jedno opće dobro, odnosno da svi oni putnici i namjernici koji prolaze kroz ta mjesta su mogli se napiti vode, što je važno, i zapravo da je voda je ona poveznica koja je cijeli život nas prati, ta neka voda. Iako je veliko Trojstvo jako, jako poznato. A zašto? Pa moramo se vratiti, znači ne samo da je Veliko Trojstvo selo koje je bilo, to koje postoji gotovo pa 800-900 godina, nego je važno i zbog nedavne povijesti, odnosno vratimo se prije 100 godina, baš u stvari je nekih 100 godina, kad je u samom Velikom Trojstvu određen dio godina živio i sam Josip Broz Tito. Radio je znači u mlinu obitelji Polak i tu je on dobio i dvoje djece koja su i pokopana, nažalost umrla su kao bebe i pokopani su zapravo na groblju u Velikom Trojstvu. To se, kaže, i slučajno saznalo. Tih 70. godina kad je Josip Broz Tito sa tadašnjom suprugom Jovankom boravio ovdje na području Bjelovara i Velikog Trojstva, došao je na svoje to seosko groblje u Velikom Trojstvu i položio je cvijeće na grob svoje djece. Vi to spominjete najnormalnije, to mi je gotovo fascinacija. Tamo u Bjelovaru smo spomenuli kako je 8. travnja proglašena Hrvatska država. Tu nemate nikakav problem da je Tito bio sa svojom negdašnjom ženom, imao dvoje djece, radio, čak se to i obilježi. Dakle, nekak ste pomireni sa svim tim etapama povijesti? Pa mislim da je to nužno da bi društvo moglo se smatrati na neki način i zdravim i normalnim, da jednostavno razumije svoju povijest, da se ničega ne srami i da ju zapravo ne iskriva. Povijest je ovdje da iz njene naučimo neku pouku, ali mislim da je i pogotovo takve neke važne ličnosti, ja smatram da je svako u svom vremenu obilježio, pogotovo Josip Broz Tito, i van granica tadašnje Jugoslavije obilježio i svjetsku povijest. Usudio bih se reći, nema razloga da ga se na taj način odričemo ili stidimo, ali to je još zanimljivo. Prije nekoliko godina bila je grupa Kineza, još ono prije
pandemije, pa je njima zapravo bila jako zanimljiva priča da su mogli doći na mjesto gdje je radio Josip Broz Tito. Da, to je, oni su tradicionalno i dalje zainteresirani za lik i djelo toga čovjeka, ali evo, prije nego što smo se uputili prema Bilogori, uspjeli smo na trenutak obići i pravoslavnu crkvu Svete Trojice. Dočekala nas je gospođa Popadija, otvorila nam je crkvu u obnovi, spomenuli smo se bili fantastičnih umjetnina koje je tamo, čuva jednu svoju malu bebu i vrlo nas je srdačno uputila. Dakle, vrata su jednog dana po obnovi itekako otvorena, vrijedno je vidjeti tu sakralnu baštinu. E sad imamo tamo naravno malu igru riječi Veliko Trojstvo, Sveta Trojica. To je tako neka veza posebna sa Svetim Trojstvom. To smo se spomenuli naravno i u katedrali Svete Terezije Avilske. Pa mislim da je to, da je zapravo Otac, Sin i Duh Sveti su zapravo vrh kršćanstva, vrh vjere znači i pravoslavlja, tako da je, mislim da je to možda ta poveznica. Ali recimo kad smo kod toga, na grb same općine Veliko Trojstvo, na njemu je prikazana, znači, upravo Sveto Trojstvo, na taj način je to ta poveznica zapravo i sa samom župnom crkom u Velikom Trojstvu, koja isto, kad se, evo, dotaknuli smo se potresa, također i u ovom nedavnom potresu imala svoja oštećenja, ali evo pred krajem je kompletna obnove, tako da to je vjerojatno ta poveznica. I ta nam crkva spada u red značajnih sakralnih objekata u Republici Hrvatskoj. Upravo tako, to su sve crkve koje vuku, datiraju, znači na temeljima su bivšeg samostana, odnosno koji je bio ovdje u Velikom Trojstvu. Naravno, dolaze ta nesretna Malinska osvajanja koja ovaj kraj pustoše, i ovaj kraj je stvarno desetljećima bio pust i prazan, i upravo je to vjerojatno i potaknulo samu caricu Mariju Tereziju da osnaži ta istorene dijelove carstva koji su pusti, koji su na pograničnom području, jer moramo svakako reći, tu nedaleko je rijeka Česma koja je u to vrijeme granica Osmanskog carstva prema ovom dijelu tadašnje Hrvatske, odnosno Austrije, odnosno Ugarske. Prema tome, to je sve, taj dolazak novih stanovnika je utjecao, to jest uvjetovao da ovaj kraj zapravo počne živjeti. I mislim da mi, kad spominjemo caricu Mariju Tereziju i te njezine odluke koje je donosila, zašto one još uvijek utječu na nas. Utječu zbog toga što su neke stvari koje su tada bile uređene, razgovarali smo i o šumarstvu, razgovarali smo o kućnim brojevima koje u njezino vrijeme su stavljeni da bi se bilo lakše snaći. Sve su to zapravo dijelovi koje mi baštinimo, odnosno nasljeđujemo iz tog vremena. A kad smo ovdje na Zelenoj Bilogori, svakako moramo se dotaknuti i naših povijesne postrojbe bjelovarski graničari husari. Poznati su po tome što ne samo da čuvaju vojničku tradiciju, znači na samu obranu, tadašnju obranu od Osmanlija, nego su poznati po svojim konjima pasmine Gidran. Na neki način Gidran je konj Panonske ravnice, odnosno konj lakih konjaničkih postrojbi koje su znatno izmijenile tijek ratovanja i borbe sa Turcima, jer do tad je Europa se branila na teškim konjima koji su ipak tromi, koji su sporiji, a u tom trenutku dolaze lakši konji koji su puno okretniji na bojištu i mijenjaju zapravo i na taj način obranu od Osmanlije. Ili ima to danas konja? Sad moram to pitati. Ima na Bilogori, ima, čak bih rekao sve više konja. Recimo, ja u djetinjstvu, kod mene u selu je bilo možda jedan ili dva da je netko držao konje, dvije obitelji, sad ih ima puno više, ali i recimo ovdje na Bilogori je i sjedište NGE, odnosno nacionalne zapravo federacije konjičkog turizma. Imamo ovlaštene konjičke licencirane zapravo vodiče, tako da Bilogora je na neki način postaje sve prepoznatljivija u konjičkom sportu, i moram reći da je ovdje na području Bilogore i zapravo licencirana prva konjička staza u Republici Hrvatskoj. Bila je u startu nekih 90 km, sad se može jašiti puno dalje, ali je važno reći da je spojena sa ostalim konjičkim saznama, tako da se može napraviti jedna lijepa konjička šetnja po samoj Bilogori. Mm-hmm. E sad, ta fenomenalna Bilogora koja je prostrana, koja je puna svojih skrovitih ljepota, očuvanih, koja ima te stoljetnu tu šumu, koja nije visoka, a s koje se tako mnogo vidi, naročito s dva vidikovca,
pa čak do Julijskih Alpa. Pa da, evo, mi se ovdje nalazimo, znači, na planinarskom domu Kamenitova, 242 metra smo nad morem. Čini se da smo zapravo vrlo nisko, a nismo, jer za lijepog vremena, stvarno, i s ovog područja, ali i preko, nedaleko odavde su vrata Bilogore restoran. Znači, to su dvije lokacije s kojih se za stvarno lijepog vremena može vidjeti vrhovi Julijskih Alpa. Evo, imamo našeg fotografa Slavena Bandura, koji je čak i zabilježio tu fotografiju, tako da je to i dokaz da se iz Bilogore vide Julijske Alpe. S 242 metra nadmorske visine. Pa da, evo, mislim da sad i možemo uživati u tom pogledu koji se odavde pruža. Jedu od duše, malo je magloviti dan, ali evo, stvarno vidimo zapravo to prostranstvo Bilogore, koja se čini mala, ali je velika. Čekajte, hoćete reći da sad sve ovo što ja gledam s ove nevelike nadmorske visine, u daljini je sve to Bilogora? Sve je to Bilogora, to je ovaj dio koji gleda prema Kalniku, odnosno vidimo u daljini je i samo Medvednica, odnosno Zagrebačka gora, gore Ivančica, ali ovo je zapravo sve je to Bilogora oko nas. I onda od kud do kud se proteže Bilogora? Znači od obrono prema od Kalnika tamo prema Papuku, preko Grubišnog polja Papuka, tako da evo sve je to Bilogora. Nekih 80 metara je duljina zapravo Bilogore. 80. Zapravo nekih 80 km. Aha, odkud se, ok. Ne, samo duga je oko 80 km. Duga je oko 80 km. Jel kroz tih 80 km mi možemo hodati, voziti se biciklima, autima možda, pješačiti sigurno? Ja mislim da koji god način istraživanja odaberemo, odnosno koje god ili prevozno sredstvo ili svojim onako, ako imamo kondicije pa pješačimo ili planinarimo, svaki način dobar da se istraži Bilogora, a za bicikliste koji vole onako biciklirati, posebno je dobro zbog toga što Bilogora ima puno, još uvijek mi kažemo da su to loše ceste, odnosno makadam ili šljunčane, ali zapravo bili su turisti iz Slovenije krajem prošle godine koji su rekli da je to bogom dano, jer oni imaju puno toga asfaltiranog što nije zapravo zanimljivo za vožnju. Ovdje se lijepo zaputiš i ideš kroz naša sela ili kroz ovu divnu šumu i voziš se makadamom, ali uživaš zapravo u toj lijepoj Bilogori. A dobro, što skriva ova duboka šuma? Mislim, ima tu kakve divljače? Ima. Bilogora je i bogata divljači i imamo brojna i lovačka društva koja jesu ovdje na Bilogori, koja aktivno djeluju. Znači, čak ima i jelenske divljači, srna, lisica, sve ove životinje koje nas okružuju, koje žive u suživotu zapravo sa čovjekom i sa prirodom. Tu u šumi, kako je red i običaj, žive razna bića. Neko ih je vidio, netko nije, ali Bilogora vrvi nekim pričama, nekim mitskim bićima. Vi su sigurno nekog sreli, Slavene, u skupini, ili ti sam si sigurno nekog sreo. Koliko si najčešće susretao? E pa, ovo je zapravo dobra ovoga priča. Da, svi mi kad onak spomenemo te mitologiju ili nešto, povezujemo to ili sa većim civilizacijama ili povezujemo u Hrvatskoj sa Klekom, pa su ondje vještice, ondje je sve, ali da, Bilogora ima zapravo cijeli svoj panteon, usudio bi se reći, mitoloških bića. Ono što je posebno, to je imamo i svoje divove. To su bilogorski vedi. Ima i legenda u kojima divovi vedi žive u dubokim bilogorskim šumama i zapravo svaka kuća na Bilogori je imala svoga diva veda koji je dolazio pomagati raditi, a za uzvrat bi dobili nešto hrane ili nešto starog platna. I zato su divovi vedi, kad ih se prikazuje na crtežima ili u nekom scenskom prikazu, a i do toga ćemo doći, oni su prikazani u dronjcima, odnosno zdrapani, to sve. I onda ako si se htio nekome narugati ovako između sebe, onda si mu rekao, kak to zglediš, pa zdrapan si kak ved. Gdje su oni živjeli? Znači, duboko u šumama bilogorskim, izvan sela, ali dovoljno blizu da opet mogu doći pomoć stanovnicima. Dobro, ovo, mislim, ako maknemo slike, scenske i ostale prikaze, mislim, jesi ti kad vidio tog diva veda? Gle, nisam, ali postoji šansa da imamo, što sam rekao, imamo jako dobrih vina ovdje na Bilogori, pa i rakija, tako da uvijek postoji šansa da se nešto vidi ako se malo pretjera u tome. Aha, dobro. Da. Osim divova veda ima još?
Imamo, znači... Pričaj skroz neko lijepo, lagano, baš ono priču kod da nas uvodiš u to. Evo, recimo... Čekaj. Može. A osim Divova Veda, to se tako brzo ispripovijeda kao da ih se bojiš, mislim, ono. A što ne ipak bili opasni? Pa i nisu i jesu, zavisi kako, ali recimo sad ćemo se sjetiti kad smo već kod tih mitova i legendi. Ima jedna zanimljiva legenda nedaleko odavde u Zrinskom Topolovcu. Mm-hmm. Vezana je opet o vremenu Osmanlija. Znači, pri povlačenju osmanske vojske iz opkoljenog tada grada Đurđevca, Ulama Beg se povlače prema Bilogori, dolazi do Zrinskog Topolovca i jednostavno, tada je to bio samo Topolovac, dolazi do naselja i u naselju su ostale samo žene. Muškarci su već dalje brane dom i domovinu na drugim bojištima tadašnjim i žene se moraju dosjetiti kako će obraniti selo. I dosjete se da će one namazati bikića, odnosno čoklina, kako bi mi rekli. Namažu ga medom, po njemu prosipaju perje, naprave mitološko, zapravo da on izgleda zastrašujuće. Sebe, mi do duše, sad kad to prikazujemo, više žene se ipak ne skinu do gola pa da bi se umaljale u perje i u med, ali zapravo... Skupo je to, ali uglavnom naprave se, znači, ovoga, i sebe su tako maskirale i u praskozori, jer kaže se da je zapravo noć najtamnija prije nego što sunce, to jest prije nego što zora zarudi. One su tako krenule prema osmanskim četam, odnosno taboru, i na taj način poplašile silnu vojsku Ulama Bega, koji je tada pobjegao iz naših krajeva i tako su one na neki način spasile Zrinski Topolovac od osvajača. Kako se zovu te žene još jednom? Mislim, kako se zovu ta bića u tom medu i periju? A one su zapravo one su namazale, znači, malog bika, mladog bika, to je čoklin. Aha. A sebe su, na njemu su čak napravile i krila i tako da ga, i to sve mi oživljavamo svake godine. Jednom godišnjem u Zrinskom Topolucu radimo veliki scenski prikaz gdje ima više od 150 ljudi na sceni u jednom trenutku, 20 konjanika, i mi prikazujemo zapravo na taj način kako je to ta, nazovimo, babotučka vojna bila odigrana, ali je, što je važno reći, prvo to je moderno reći, ali to je čista feministička priča, jer žene brane selo. I još je važno što je to jedna na neki način lijepa priča, jer nema žrtava, jer je tu zapravo koristiš mitologiju, tu se uvijek spomene da su njim došli pomoć i Vedi, došli su njim pomoć i naše bilogorske vile i sva druga mitološka bića koja su pomogla u obrani, ali došli su i svećarci, a svećarci su meni jako zanimljivi. Tko su ti? Svećarci su, kad ostaneš na večer negdje na livadi ili pored šume, onda vidiš jednu svjetlost koja se miče po putu ili miče se pored po livadi, to su ti naši svećarci. A, lijepo. A kako je mali bik? A mali bik je vjerojatno već ovoga odavno samo ušao u legendu, ali je ovoga na neki način spasio je selo. Da. Di god je ovako duboka šuma i gdje ima mnogo šuma, ima naravno vila, i to ćemo diljem Hrvatske susretati, ali diljem svih zemalja svijeta, čini mi se, uvijek je nešto vezano uz vile, naročito u Europi. Kako izgleda bilogorska vila? Pa mislim da to nitko ne može točno reći kako izgleda, ali se o njima i dalje pričaju priče. Ja sam evo odrastao sa bakom, gdje sam slušao čak priče o tome kako su svakog proljeća vila došla u selo pa se porodila, previla svoje malo i otišla dan za dušumu. Tako da meni je drago da te priče, legende, kako god, da one još uvijek žive, pogotovo kod starije populacije, i oni ih čuvaju, prenose. E sad je samo pitanje koliko ove mlađe imaju vremena i volje to poslušati i sačuvati. Ajde, Slaveno, onako kako je tebi baka ispripovijedala, da to sad mi zabilježimo priču o vili. Pa ako baka je rekla da je, znači, svakog proljeća vila je došla do te zadnje kuće u selu ili prve kuće u selu, kako god gledamo, ondje bi došla, porodila se, oprala, to jest umila svoje malo vilo ili kako god ćemo to nazvati, previla i otišla nazad u šumu. A to
malo biće ta vila ili veljenjako ostaje u selu. Ne, ona je to ponijela sa sobom, ali kao ta obitelj je znala da će ona doći svakog proljeća i kad je ona dolazila, oni su nju ostavili na miru da ona zapravo napravi svoj porod i odnosno napravi sve obavi što treba i ode. Jer nije, znamo iz priča od Ivane Brodić Mažuranić, sve, zapravo nije se dobro vilama zamjeriti. Ne, nikako. Tako da, evo, to je, ali kažem, meni je, ja sam stvarno uživao i možda i zato i volim tu našu Bilogoru toliko, uživao sam u svim tim pričama koje su govorili o tim vremenima, ali ono što je meni zanimljivo kad smo kod mitoloških bića, moja baka mora reći, a sad dotičemo se i nemamo u ovoj emisiji ni jednog tabua, moja baka uvijek rekla, kao, ja kažem, ali zašto toga više nema, kad sam joj znao pitati, a kaže ona meni, sve su ti to partizani rastjerali. Da, na ovom putovanju tabua nikakvih ni nema. No, Slavene, ti si dosta nadahnut Bilogorom i kad pišeš poeziju. Da, Bilogora je ta vječna zapravo inspiracija meni. Ajmo čut neko. To ćemo malo, možemo stopirati, moram naći nešto. Ajde, naći. Slavene, je li ima na Bilogori onako, recimo, dobrog sira? O da, ima dobrog sira, definitivno. Mi smo stočarski kraj bili... Čekaj sad, drugo ću formulirati. Aha, dobro. Mi smo malo se zapili u šumu, malo smo, naravno, posjetili se na mitološka bića, ali kad se hode kroz šumu, kad se ide šetati, moraš ti staviti nešto u svoju torbicu ili ruksak. Kažem ljudi da treba uzeti malo sira s područja Bilogore. Pa definitivno treba uzeti sira s područja Bilogore, ali treba uzeti kvargl. Evo, ja bih to odmah preporučio kao kvargl. Sad, ajmo pojasniti. Podravina ima prgicu, Međimurje ima turoš, a Bilogora ima kvargl. Gotova je receptura jednaka, osim što se bilogorski kvargl i dobije i 2-3 dima. Tako da je on dimljeni sir. I opet se vraćamo na našu Austro-Ugarsku, odnosno na... Na našu, da. Da, na našu, tako pa ćemo je, reći. Pa, da, zapravo na područje Bilogore te stožaste sireve donose zapravo vojska. A zašto je on dobar? Zato što je suh, zato što je trajan. Znamo da u to vrijeme teško je sačuvati svježinu hrane. I na taj način bilogorski kvargl postaje zapravo sir ovog kraja. I ono što je vrijedno spomenuti, da je on i 25. zaštićeni proizvod na razini Europske unije iz Hrvatske, tako da ima svoju zaštitu. I jedino što je sad potrebno, a to je sve teže, potaknuti ljude da se bave njegovom proizvodnjom. Da, znači, mi sad dođemo negdje na selo da mi možemo kupiti taj kvargl pa ga ponesti sa sobom. Nažalost ga nema. A zašto ga nema? Prošli smo sad kroz ova divna sela kad smo dolazili ovdje do planinarskog doma, ovdje smo u Maglenči, ali je problem što nema više toliko krava na Bilogori, a te krave i dalje na Bilogori ljudi zovu blago. I to zapravo pokazuje tu povezanost čovjeka i životinje, odnosno što je za jednu obitelj značilo imati mliječnu kravu, odnosno kravu koja je davala mlijeko, koja je hranila obitelj, a često su bila ta turobna vremena u kojima je trebalo se i prehraniti, bez obzira što je kraj bogat, ali teška su vremena bila. A nekako, ne znam, ja sam stekla dojam da tu ljudi ima, ali znači od poljoprivrede se bježi, isto čarstva. Nažalost, da, bježi se od poljoprivrede i stočarstva. Evo, recimo, prošli smo sad kroz Veliko Trojstvo. Mislim da ćemo na prste jedne ruke nabrojiti koliko obitelj još ima krave ili bavi se stočarstvom. To je ona priča koja nas na neki način udaljava. Svi znamo dobro za sirelu, znamo da je bila poznata kao mliječna industrija na razini cijele bivše Jugoslavije pa i šire. Sad jednostavno mlijeka domaćeg ovdje teško da ima. Šteta. Kad miriše onako iz djetinjstva, iz bakine kuhinje nešto, a baka iz ovog bilogorskog pojasa, koji je to miris i okus tvoj u sjećanju? Pa, pošto smo, evo, vrijeme je proljeća i ja, recimo, jedan pravi proljetni ručak nedjeljni mogu zamisliti sa jednom juhom u kojem je svježi grašak, mlada mrkva,
unutra su, unutra je onako bogata masna jer se zapravo prije toga unutra kuhala kokoš ili pile i nakon toga je pečeno pile, mladi krumpir i tako, to su onako, ili onda naravno mora biti nešto i slatko nakon toga, to je orehnjača, makovnjača, to su dizani kolači. Recimo moja baka je bila tradicionalna domaćica koja je pripremala sve ono domaće, znači ona, ja ne sjećam se da je jednom napravila kolač s kremom, ali je zato napravila onako divne kolače, to je dizane, kako bi rekli, digane za, na Bilogori, dizane kolače u kojima je bilo i obilno pekmeza, obilno svega ostaloga, tako da to su, to su zapravo ti, ti mirisi, okusi djetinjstva, ali mirisi u kojima, ili okusi u kojima si ti kao dijete još uvijek znao koja je prva trešnja, još uvijek znao prepoznati voćku koja je negdje tamo kod susjeda pogotovo najslađa, tako da je, to su sve te neke stvari koje možda današnjim generacijama mališana nedostaju, odnosno nemaju priliku za, uživati na taj način u selu. A šteta. Pa i definitivno šteta i mislim da je to recimo jedan dio koji sam onako čitajući Lovraka pronašao, on je rekao da svaki zapravo, svako dijete bi trebalo osjetiti kako je to bos trčat livadom, osjetiti zapravo tu prirodu pod nogama. Da, spomenuo si Lovraka, a ja sam se nekako istovremeno u glavi novo djetinstvo i novo tapkanje sa bosim nogama sjetila i družbe Perek Vržice i šta je mi falilo? Pa mislim da, da svako vrijeme ima svojih lijepih i ružnih strana. Ga gledamo vjerojatno i ono što je nama danas možda nešto otežavajuće, jednog dana će nam biti lako i smijat ćemo se kako, kako smo ničeg napravili problem. Ali kad smo već bili kod onog mlijeka, ne ispane baš da nam Bilogori ne teče med i mlijeko ili mlijeko ima i med. Ima meda. E, ima meda, da, definitivno moram spomenuti bilogorski med, bilogorsku pašu. Ono po čemu smo poznati to je Bagremov med. I jedan je od najboljih bagremovih medova u našoj zemlji. I sad ono, volimo isticati najbolji, ali stvarno je po kvaliteti najbolji i imamo poznate pčelare koji, koji proizvode. Doduše, imamo nešto i livadnog, odnosno cvjetnog meda, ali puno manje, recimo, kestena. Kestena je bilo nekad više na Bilogori, sad ga ima manje, tako da je ostao bagrem kao naš zaštitno, zapravo, zaštitni med naše Bilogore. Klene, kad si spomenuo kesten i sad ga je sve manje, ali koje je ono prevladavajuće drvo u biti pojasu Bilogore? Pa Bilogora je bagrem, bagrem je taj koji je, ali ima naravno da ima i grab i bukva i sve ostalo, ali bagrem je to recimo, ja znam, evo recimo tu nedaleko od kud jesam, mi smo imali čistu bagrem ili agaciju, kako kažemo. Tako je, da. To. I to je dobro drvo, iako ga ljudi ne vole, kažu da ga treba krčiti, brinuti, rezati, da ako bagrem se zaplete i nije baš dobro proći tuda. Pa da, ali, ali opet ako ćemo, kad bagrem procvjeta i kad je zapravo vozimo se i uživamo u tom mirisu, mislim da, da to je jedino, to je opet ono, nešto moraš malo istrpiti da bi u nečem uživao. Ovdje ima jedan zanimljiv napis koji sam pročitala na ovim kotama koje su i vidikovci iz Bilogore. Što učiniš prirodi i tebe će snaći, pa nekako da, čini mi se ako ne poštujemo to drvo, da baš će nas snaći. Pa baš će nas naći, ako nas nije već snašlo. Pa da, ne znam, vozeći se Bilogorom često možemo vidjeti stvarno ogoljele površine Bilogore, odnosno porušenu šumu. Vjerujemo struci, struka kaže da se puno manje ruši nego što se sadi, odnosno podsađuje tih šuma, ali onako iznenadite kad se, znaš, sjetiš se da si se vozio uz neku šumu koja je bila i gusta i ono debela stabla, sad je na kraju to samo jedna čistina na kojoj je možda tek nekakva šipraže ili nešto, ali da, nadamo se da oni koji razumiju, koji znaju kako se brinuti u šumovskom bogatstvu, da se brinu. Da. Sad kad mi spominjemo drvo i fascinirani smo drvećem stoljetnim koje je oko nas u šumi, ja moram nešto pitati. Rekao si je da valjda se pazi i onda evo Bilogorčani naprave jedan ni manje ni više, ja bih rekla, i zanimljiv pothvat, galeriju drvenih figura. Čisto da se spomenemo i figura, ali i drveta.
Da, evo, to je ono po čemu smo, nismo prepoznatljivi, ali jedna zanimljivost, to je ta galerija na otvorenom svijetle pruge, gdje dolaze studenti s Akademije likovnih umjetnosti iz Zagreba sa svojim profesorima. Ovdje imaju, mogu reći, kamp ili kako god, uglavnom danima izrađuju te drvene skulpture, postavljaju ih na dionici, znači od Velikog Trojstva prema Šandrovcu, tu su izložene. I tu je... Gdje je taj Šandrovac sada odavde? Pa nekih možda 7-8 km smo do Šandrovca. Šandrovac je recimo poznat po tome što je imao bazen kad još brojni gradovi nisu imali bazen tamo 60. godina. Tako da je zanimljiv po tome. A što se tiče te galerije na otvorenom svjetle pruge, njezin, znaš, onak vijek je, vijek svake drvene skulpture na otvorenom je ograničen. I meni je, zapravo sad je to drugačije zamišljeno i općina Veliko Trojstvo je preuzela brigu oko tih skulptura, jer one, naravno, s godinama propadaju, ali zapravo meni bi bilo super da se to brendira na neki način i kaže da je to galerija sa svojim rokom trajanja. Jer danas skulpturu koju vidiš možda za 10 godina nećeš imati priliku vidjeti. Nije kao u muzeju gdje je sve ono što je izloženo i sačuvano. Tako da je meni, evo, to je onako zanimljivo. Ideja. Pa da, zanimljivo. Dakle, Šandrovac. Da, znači od Velikog Trojstva se vozimo preko Maglenče prema Šandrovcu i možemo to posjetiti. Ali kad smo ovdje u Maglenči, svakako moram spomenuti ono po čemu je Maglenče prepoznatljiva, a to je romska kuća. Ovdje se nalazi autohtona kuća Roma Lovara i u njoj ima se priliku naučiti kako su živjeli Romi, kako su došli na područje današnje Hrvatske, ali ovdje Bilogore, i njihove i običaje i vjerovanja, ali i zašto se oni zovu lovari. A to je zanimljivo. Zašto? Pa lova. Aha, ja sam mislila lovci. A ne, oni su se bavili trgovinom, znači romska, to ćemo malo sad rezati. Može. Romi lovari bavili su se konjogojstvom, odnosno bili su nakupci konjima, povezani s konjima, i zato su oni Romi lovari, jer naravno bilo je novaca, bilo je love i to je to. Dobra priča, da. Da. Gdje je točno ta kuća? Evo, kuća je zapravo, imamo odavde nekih možda 200-300 metara zapravo. Onda idemo tamo. Da, idemo vidjeti romolovarsku kuću. Ima li Roma još uvijek na ovom pojasu? Ima Roma na ovom području, i to je važno reći, i ono što smo, evo, bili smo i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, govorimo o tim nacionalnim manjinama. Ali ja bih usudio se reći da Bjelovar i Bilogora zapravo na neki način, to nije suživot, to je život, jer su ti ljudi žive ovdje stoljećima, dijele zapravo sudbinu, ja neću nikada reći manjinskog ili većinskog naroda, dijele sudbinu svoje Bilogore, dijele sudbinu ovog kraja, i to je ono po čemu smo lijepo, to je zapravo neka priča koju možda trebamo više isticati. Tu moram spomenuti naravno i Večer nacionalnih manjina, koja je isto jedinstvena manifestacija i u Bjelovaru i u Hrvatskoj po tome što na toj jednoj pozornici nastupe sve gotovo manjine koje žive u Republici Hrvatskoj. Znamo ove nesretne godine u kojima je sad, evo, aktualan i rat u Ukrajini i sve. Tu se vidi zapravo taj suživot koji je nužan, znači da se pokaže u jednom prostoru, na jednom mjestu. Lijepo čuti, lijepa priča i o zajedništvu, o životu. Dobro, znači čeka nas romolovarska kuća. Evo, što je neznanje. Odmah misliš da su bili lovci, a ono nije, lova je u pitanju. Da, lova je u pitanju, ali recimo jedan zanimljiv običaj je proljetni običaj, vezan je uz blagdan Jurjeva, odnosno Đurđeva na Bilogori. Đurđevo je važno ne samo Romima lovarima, važno je zapravo i Bilogorcima, jer je to prvi dan kad blago ide na pašu. I tad se pale vatre, pali se zapravo, i nakon što te vatre se ugase, kroz taj pepeo prolazi blago da osjeti zapravo pod svojim kopitima taj pepeo koji pročišćava, znamo da vatra pročišćava, pepeo da daje blagoslov i zaštitu kroz godinu, pogotovo od zmija, od svega onoga, jer znamo, ako si vezan uz blago i ako ti tebi ta krava daje i mlijeko i prehrani obitelj, onda je važno da ona bude cijelu godinu i zdrava, ali pomaže ti u svim poljoprivrednim radovima, pogotovo u tim vremenima. I sad, s kamenom
I sad s Kamenitovca, a kamo, treba obići još mnogo toga. Mene nekako vuče da odem baš u jedno malo mjesto, selo, gdje je sniman film Vlak u snijegu. Dakle, u tom mjestu, u tom selu čuvaju se priče koje se prenose generacijama i koje smo mi jako voljeli gledati, a sigurno će i novi klinci otkriti Vlak u snijegu i neke druge priče Mate Lovraka, koji kao da je malo otišao u zaborav, ali mi ćemo ga oživjeti. I nećemo se sada voziti nikakvim stazama, malo ćemo propišačiti, a onda ćemo na tragu onog našeg muzeja na otvorenom hodati svijetlim prugama, jer čini mi se da su bjelovarsko-bilogorske pruge ne samo zelene, prepoznatljive, nego su i svijetle, jer pokazuju da se drukčije može. Pa na tom Kamenitovcu postoji još jedna, dragi moji suputnici, čudo, zgoda. Naime, ovdje vam je označeno koliko vam je točno kilometara do Antarktika, pa do Arktika, pa pojma nema, mislim, ali to ne znam, ja znam kamo to vodi. Čemu to, 23 tisuće kilometara? Pa možda nam to pokazuje tu širinu koju imamo životnu i zapravo možda da, to čini se sad da je daleko, ali ne znamo gdje će nas život jednog dana odvesti, pa je to možda putokaz zapravo za život, bez obzira što je to Antarktika na kojoj možda nikad nećemo biti. Ajmo mi onda, potpisujemo se s Kamenitovca gledajući u daljinu, jest u lijepe brežuljke i čini se da je to nizina, ali nije, sve to Bilogora. Uzet ću jedan list s Bilogore, zelen, ovakav, lijepi, proljetni. Stavit ću ga negdje među svoje crtice da mu podsjeti kako je netko mudro napisao, što učiniš prirodi i tebe će snaći. A ja bih samo nadodala, što učiniš čovjeku drugome i tebe će snaći. Pa budite si dobri, onako kako bi htjeli i mi sami, da nam uvijek svi drugi budu dobri.